Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Kako da zadržite voljenu osobu? Veza se ne razvija uvijek baš onako kako bismo mi željeli. U takvoj situaciji problemi nekada ne mogu da se riješe razgovorima ili scenama i skandalima. U tom slučaju magija postaje jedna od najefikasnijih metoda. Rituali za zadržavanje partnera, za novi talas njihovih osjećaja i podgrijevanje strasti daju malenu mogućnost da nam se vrati ta osoba. Međutim, da bi rituali djelovali, važno je da poštujete sljedeća pravila. Izvodeći ritual, nikada i nikome nemojte da poželite zlo. U protivnom, posljedice za sve učesnike magijskog čina mogu biti veoma neprijatne. Tekst rituala ili molitve najbolje je da naučite na pamet. Ako takva mogućnost ne postoji, napišite čitkim rukopisom tekst bajalice na čistom listu papira. Da bi ritual uspio, o njemu ili njegovim rezultatima ne smije da se priča ni najbliskim osobama. U protivnom mogu se desiti negativne posljedice. Ovaj ritual će dati odlične rezultate ako vjerujete u snagu magije i u efikasnost samog obreda koji ste uradili. U protivnom, bolje nemojte eksperimentisati. Ritual sa jabukom. Budući da je jabuka voće koje ujedno simbolizuje Veneru, boginju ljubavi, odličan je rekvizit za sve oblike ljubavne magije, kako za gatanje na ljubav, tako i za čaranje. Uzmite veliku, zrelu i zdravu crvenu jabuku. Presjecite je napola i u sredinu stavite cjeduljicu na kojoj ćete napisati. Kao što će ova jabuka uvenuti, tako neka i rab Božji, kažete ime te osobe, za rabom Božjim, kažete vaše ime, uvene, amin. Čačkalicama potom spojite polovine i ostavite jabuku na suhom i tajnom mjestu, daleko od radoznalih pogleda. Čarolija će vrlo brzo početi da djeluje. Uzmite bilo koji topli napitak osim alkohola i uveče ga ponudite svom partneru, prethodno obajavši tečnost sljedećim riječima. O Gospode, pomozi rabi Božijoj, kažete vaše ime. Daj Gospode snage da rabu Božijem, kažete ime, usadim ljubav. Da ne može bez mene ni dana živjeti, kažete vaše ime, ni noći prespavati, ni jesti, ni piti. Neka bude tako. I tri puta izgovorite amin. U noći nekoliko dana prije punog mjeseca pogledajte kroz odškrinut prozor i izgovorite: Rabe Božji, kažite ime, idi na moj trem, u moje dvore, u predsoblje, na moj prag po tragovima, nikome te ne dam. Riječ katanac jezik. Izgovorite tri puta amin. Ovo izgovarate 9 puta za redom. Bajanje na crvenu svijeću. Za ovaj ritual nabavite jednu veliku crvenu svijeću, svijećnjak, nož sa bijelom drškom i šibice. Pričekajte utorak i na rastućem mjesecu uzmite svijeću i oštricom noža, izgravirajte na vosku ime voljenog, staveći svijeću u svijećnjak, upalite i izgovorite: Vatra ljubavi neka gori, srce raba Božijeg, kažite ime voljenog da sagori. Strast u njegovom srcu će se probuditi i meni će se rabi Božijoj vratiti, kažite vaše ime.
Neka tako bude. Potom izgovorite amin, amin, amin. Gledajući u plamen svijeće, zamišljajte vaš novi odnos, kako je ispunjen strašću sa kojom žudite. Svijeću ugasite kad osjetite da ste blago umorni. Rituale mogu izvoditi i muškarci i žene. Samo umjesto voljenog govore voljena i slično. Moćna majlija. Da biste napravili zaštitnu emajliju za ljubav, potrebne su vam 3 ladice crvene ruže, 1 bijeli, 1 rozi cvjetić, hajdučke trave i latica crvenog tulipana. Kada je pun mjesec, stavite sve to u vrećicu od prirodne tkanine, roza boje i zašijte izgovarajući ime svoga dragog i misleći o njemu. Potom izgovorite, ja, kažite vaše ime, imam moć, na, kažite ime osobe, ja usmjeravam, njegove volje ga lišavam, da me strasno želi, da bez mene mira nigdje nema, da sedmicu ne izdrži, da riječ ljubav na usnama mu ne poleti, da bude kako rekoh. Napravite za majliju crvenu vezicu i nosite je oko vrata dok ne počne djelovati, a djelovat će u roku od mjesec dana. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic.